Moj tetak Šahim mogao je da je kojim slučajem htio postati naš najveći pisac, jer on je još odavno čuven pripovjedač u našem kraju. Prehom priča o svakodnevnim, običnim i neobičnim pojavama, o stvarima i pojavama koje kao da su vječno mrtve bile, one ožive u njegovim pričama i natope se važnošću. On u svojim pričama sve nakiti nekim čudnim epitetima za koje niste ni znali da se mogu pripisati određenim stvarima. On poznaje savršene komparacije i čudi se i divi pričama na jedan svojstven način. Mogao je on po jednu knjigu napisati o svakom od svoje djece, tako bi imao 11 knjiga. Mogao je o svakom svom danu u kojemu se svašta desi da napiše po jednu pripovjetku. Mogao je samo da je htio napisati najbolje pjesme. Svake srijede on jutrom dođe na našu pijacu, a on je na njoj nekome od poznanika i rodbine ispriča neku priču, kraću ili dužu. Meni je jednom pričao o sjekiri koja je bila ljuta, kako kaže, i koja se lomila pri radu, pa je on donio nekom majstoru da je sredi. Viđao sam ga toliko puta kako ide pijacom, noseći pod mišicom metlu, a u kesi manchmallow za koji on oduvijek vjeruje da je najslađi slatkiš na svijetu, a koji je tako dobro poznat njegovim unukama i unucima, pa i meni naravno, jer tetak Šahim uvijek je bio široke ruke prema svima. Koliko god bili slatki i privlačni slatkiši koje bi donosio, meni su uvijek draže bila njegove priče koje sam tako rado opijao. Sjećam se, pričao je jednom o tome kako je ručao samo jednu veliku svježu papriku i kako se od toga odlično najeo, a ja sam slušajući osjetio okus te paprike. Ponajbolje moj tetak ipak opisuje hranu, pa uz njega i oni koji su tek ručali mogu da ogladne. Da je bilo sreće i da je tetak postao pisac, mogao je riječima naslikati svoje kovače, svaku livadu, svako drvo, oronule ograde, stare kuće sa napuklim zidovima, sve ljude, svakog mačora skitnicu, svakog šarenog pjevca. Prava je šteta za svjetsku literaturu, što joj moj tetak Šahim nije poklonio 50 knjiga, a mogao je zaista i više. Ali pominjan je u knjigama, kao i u hiljadama usmenih predaja od strane svojih unuka, komšija, poznanika. Vjerujem da on može ispričati priču o svakoj dženazi na kojoj je bio, o svakom mevludu u okolini, o svakoj srijedi, o svakom petku, o svim veselim sjelima u kovačima. Od svih svojih unuka znam da tetak najviše voli Nevresa, koji se još kao mali budi u cik zore da sa svojim djedom gleda prijenos boks meča na TV-u, što je tetkov omiljeni sport. I vjerujem da je prva riječ koju je Nevres izgovorio bila djed. Zadnje godina moj tetak Šahim je, zahvaljujući Nevresu, jako popularan među omladinom koja se vozi autobusom broj 21, kao i u cijeloj rudarskoj školi u Tuzli, kako među đacima, tako i među profesorima. Svakog ponedjeljka svi se oni raduju pričama u kojima će čuti kakve zgode i nezgode imao moj tetak Šahim tokom vikenda, i mnogi će se na njih nasmijati srcem i dušom, glasno i bez ustručavanja. Nije to onaj neki zao, podrugljiv smijeh upućen dobrodušnom starcu, koji recimo svom unuku kupi roze ženske čarape, uvjeravajući ga da su to baš muške, žute čarape. Ne, to nije taj smijeh, to je smijeh divljenja, jer ljudska veličina, poput mog tetka, i zaslužuje jedino divljenje, čak i oni koji su samo čuli o njemu. A moj rođak Nevres svakako će postati pisac, ima i talenta, ali mu je i dužnost da svijetu pokloni dovoljno priča o svome djedu,
za dovoljno osmijeha koji će zablistati svijetom. Da milioni ljudi osjete toplinu iz duše mog tetka Šahima.